Nakon pune 42 godine, pjesma More, ta kultna pjesma, nekako je doživjela reizdanje, ali nažalost ne baš zbog lijepe stvari. Kako je cijela ta priča krenula? Kako ste se okupili? Pa dobro, bile su neke ideje s nekim drugim izborom pjevača, ne od mene, ali premda je cijelo vrijeme nekako ta ideja bila i ljudi su me zvali i pisali, ma snimi ponovo to More, to je sad u ovoj neprilici, kad je na neki način po nama to More prilično ugroženo, na meti s tim nekim planovima, platformama, nafti, to mi se svi užasavamo toga, ali neki to ozbiljno shvaćaju. Vjerojatno je to danas tako svijetu, biznis je biznis. A mi bi dali sve od sebe da to se ne dogodi, da se to sačuva. Mi znamo šta imamo, znamo koliko ovo naše more vrijedi, a znaju i ljudi širom svijeta. Zato i dolaze tu i odmaraju se i uživaju u ovom još uvijek rijetko čistom zraku i rijetko čistom moru, pogotovo u Europi, skoro toga više nigdje nema. I mislim, po meni je sve to suludo ići ugrožavati, stavljati rizik. I onda su mi, kako imam tu pjesmu More, koja je na neki način i bila do sad i himna moru, i spjevalo to more na jedan famozan način, i pjevam ga, eto, već 42 godine. Ali kako sam se ja i sama angažirala u to, onako otvoreno sam, ono, na svom fejsu pišem protiv toga, jer mislim, ne mogu zamisliti da se tako nešto moru dogodi. I onda je krenula ta ideja s ponovim snimanjem. Dobro, ta prva varijanta je otpala, da sad se ne vraća na to i ne spominjem. Onda je sad bilo šta. Trebalo je isto tih neki drugi ljudi, isto jako poznati, legendi, šta bi vjerojatno i to bila odlična verzija, ali dobro, to nije. I onda sam ostala nekako sama, u Pipe Čovića, on je već pristao da će svirat, da će snimat. I onda sam se sjetila splitskih isto takvi legendi, Olivera, Tedija i Bana, i to je možda čak i jače, to smo mi, to je ono baš nekako ljudi iz Splita koji to doživljavaju. Osim toga, to njima ništa nije novo, to pjesma, oni je pjevaju svi, ne znam ko više to More ne pjeva. Čak i Ban, kad sam ga nazvala, došao je isto popodne i ja sam rekla, čuj, ako ti bude teško, ti samo par, ono, koju strofu, on kad je došao u studiju, otpjeva je cijelu pjesmu od početka do kraja, čak i refrene, ja kao, pa ti znaš ovo, pa to je jedna od prvih pisama što sam ja piva, ono, ja, super. Tako i onda je normalno trebala tu biti i djece, omladine kojima mi to sve skupa i ostavljamo. I divna je ta slučajnost što je Tejana Kovačević, upravo kćerka Slobodana Kovačevića, s kojim se ja bila u grupi More, koji je i napisao tu pjesmu, da ima, ona vodi taj zbor Music Talents. Tako da je to i tu na neki način se spojilo. Mislim, onda mi je na kraju falilo malo improvizacije, falio mi je saksofon, onda sam se sjetila normalno odmah Bavuća, koji je tu idealan, i on je nekad svirao u grupi More, samo nekad sam ja bila, nego kasnije. I bio je oduševljen kad sam ga zvala. Uglavnom, svi koje sam god se zvala došli su mi isto popodne. Tako da je to ono, mislim, treba osjetiti ljude, treba ih poznavati, treba zbilja kad već spajaš nekakvu ekipu, to najvažnije je spojiti ljude koji su bliski, koji će se odazvati, koji to žele, i oni su, mislim, svi to odradili baš onako srčano, i ja mislim da se to na snimci čuje. Čin je spot izašao na YouTube kanalu, već u nekoliko sati bilo je jako, jako puno gledanja, klikova, šeranja. Jeste li očekivali, je li to upravo ono što ste u biti htjeli postići? A svakako, to je i smisao svega toga. Matko Petrić je napravio zbilja krasan spot i ja mu se zahvaljujem. Mislim, ja zbilja moram reći da u sve od cijeli taj projekt nije potrošena niti jedna kuna. Svi su, to je bio takvi dogovor, radit ćemo, napravit ćemo, ali
niko neka ne traži ništa jer nemamo, nećemo nikoga pitati da nam daje novce jer smo željeli stvarno biti mi ti koji dajemo sebe i svoje vrijeme i svoje talente, znanje, svoju ljubav za, eto, za tu svrhu, za naše more. I ovi, tako je od prvog do zadnje koji god su tu bili. I ovi, tako da im se ja od sveg srca zahvaljujem, mislim, to je zbilja jedna lipa gesta. I zato mi je drago to što se šira i što ljudi to gledaju, jer vjerojatno osjećaju tu jednu emociju u cijeloj toj pjesmi. I kritike su odlične, ljudi zbilja pohvale i za spot i za novu verziju pjesme. Tako da ovi, eto, nek se gleda i dalje. Koja je bila prva reakcija kada te nazvala Meri Cetinić i rekla idemo oživiti pjesmu koju je napisao upravo vaš otac? Pa kakva reakcija može biti? S obzirom da sam znala za kakvu je to ideju namijenjeno, taj cijeli projekt, normalno sam bila uzbuđena. Pjesma koja je označila moje djetinjstvo, pjesma u kojoj je Meri rekla će sudjelovati ljudi poput Olivera, Tedija, Marijana Bana, naravno snimano u studiju, Ivice Čovića, Pipa, znači sve su to dragi prijatelji, kolege mog tate. Normalno da to je jedno iskustvo za mene kao mentora, veliki izazov naravno i za moju djecu, naravno za naše music talente. I bila sam uzbuđena, bila sam presretna, naravno nešto lijepo i pozitivno. Napraviti nešto za naše more, a s druge strane uživati upravo u toj pjesmi mog tate. Kako su djeca reagirala? Pa djeca su također bila presretna, jer stvarno istina ćemo snimati spot, ćemo li pjevati zajedno s njima, joj, teta Mary, Oliver, to su naravno sve velika imena i velika čast i zadovoljstvo i roditeljima, naravno i samo i djeci. Onda, cure, kakva je bila reakcija kad vam je Teana rekla da snimate spot? Je li bilo treme, je li bilo teško? Pa bili smo uzbuđeni, ali ipak to je Oliver, to je Mary i tako. I onda kad smo došli tamo, bilo nam je super, malo smo se smrzli, ali dobro. Onda, kako se tebi svidjela? Super. Je li bi ponovo, je li bilo teško? Nije. A tebi, je li tebi bilo teško? Ne. Je li ti bilo lijepo? Predivno. Evo, čuli smo od ovih nešto mlađih, kako je vama starijem bilo snimat kad je Teana rekla idemo raditi sa Oliverom, idemo raditi sa Mary? Bilo je super, super iskustvo. Bilo je malo vrijeme, bura je bila, pa uspjeli smo snimiti sve kako treba. Cijeli ovaj trud što ste uložili sa svojom mentoricom i sa pjevačima ima jedan prekrasan cilj, a to je očuvanje mora. Kakve su vaše reakcije, kako su ovi najmlađi reagirali na sve to skupa i jeste li uopće komentirali što za vas znači more i ovo cijelo snimanje? Pa je, svima nam je bilo iznimno drago i velika nam je čast bila što smo mogli sudjelovati u toj pjesmi. To su velika imena Mary, Oliver, Teddy, velika imena naše predivne Hrvatske i Dalmacije, našeg predivnog mora koje je biser naše Hrvatske. I uživali smo snimajući i pjevajući tu predivnu pjesmu gospodina Kovačevića i jednostavno naše more, za njega ćemo sve učiniti da se možemo nastaviti kupati i da sačuvamo to što nam je ostalo od naše Hrvatske. Sjećam oni dana kad si naša tijela milalo pjenom tvojih hvala. Tad smo djeca bili mi i
još nismo znali što nam nosiš ti. A s pjesmom i mirisom tvojim rađala se ljubav naša. I zato ti more fala. More, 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 oh more. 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 Što na tobom tako sije i ta gale što nad tobom leti i opojni miris bora svo to tvoje blago dalo si nam. Dalo si nam ljubav vječnu, dalo si nam sreću. I zato ti moram.